svakog su se tjedna okupljali, natjecali, brusili znanje. Imamo čak 40 do 50 različitih naziva. Koju prirodnu pojavu stanovnici zemalja obojanih u crvenu? Dvije ekipe gimnazije Matija Mesić na kraju su izborile svoje mjesto u finalu nacionalne kviz lige i zaputili se u Šibenik. Organizacija je bila super, pitanja su bila malo zeznuta, jel? Malo kao da su suzili izbor, nije bilo toliko sportskih pitanja, jedan u mojoj ekipi je kao ekspert za sport, tu sam kao ukrali pitanja. Pjesme su bile isti štih, isti žanr, tako da ja mislim da su Šibenčani imali malu prednost, oni to već godinama slušaju, ali da, organizacija je bila sjajna. Prvi dan, petak kad smo došli, smo imali shuffle quiz gdje su nas pomiješali sa drugim ekipama, pa malo smo se upoznali. Da. Na čelu jedne brodske ekipe bio je Patrik. Kako kaže, odlazak u Šibenik od samog je početka bio velik motiv. Njegova ekipa bila je nešto uspješnija. U finalu kad smo došli u subotu, pitanja su bila moguće jako zahtjevna, trebao si poznavati razna područja znanja i nisi mogao samo ono pitanje odgovore, nego si mogao logički povezati. Recimo, jedno pitanje bilo vezano za vulkanizaciju, bilo je trik je bilo, u pitanju ti bio već odgovor. Z dobe stare godine je bio odgovor good years. Sam se treba pratiti malo i koncentraciju, ima to ono, ali sve o svemu jako zabavno i super što su malo teža pitanja za Kenija. Podsjećamo, natjecanje na kojem su sudjelovali. Nacionalna kviz liga pokrenuta je ove godine, a to je učinila kviz udruga Šibenik. Sudjelovalo je 100 učenika iz 20 škola koji su se kvalificirali zahvaljujući rezultatima koje su postigli natječući se online. Brođani su zauzeli 13. i 18. mjesto, a imali su, kažu, i mali peh. Što je najgore, nije nas, to su bile nijanse i nisu nas dvojica ni bila iz naše ekipe. I to je bio problem, kako se zove, inače da smo bili sva petorica, to pet sigurno. Jer tih par bodova su oni znali, tih par pitanja i pjesme. Pjesme su nas zeznule malo, ali dobro, ali super. Odlična priprema za sljedeću godinu, ja vidim. Naravno, idemo i sljedeće godine. Potpisuje to i Luka, kojemu je, kaže, žao samo zbog jedne stvari. Žao mi je što imamo još samo sljedeću godinu, ja bih volio to stalno, da stalno možemo svake godine. Ovo je i srednjoškolski, ali potiče me da idem na kvizove i tako to, u to. Pretpostavljam ti nije žao evo što si sudjelo. Ma kak, fulo dan škole i još u Šibeniku. Ne može bolje. Ne može bolje. Još smo se okupali, to je bilo. To je. U sjećanju zato ostaje sljedeće. Sad će mi taj Šibenik ono i sve to, jer ipak otišao si dalje izvan svog rada, ono radi kviza, ono, ne bi nikad očekivao da ćeš otići ono, radi tako nekog kviza, ono, ti plaćeno sve i ovo ono. Sjajan iskustvo, stvarno, baš ono sam se super proveo i jedva čekam opet da idemo. Lijepe uspomene svakako će biti poticaj i za sljedeću godinu.